Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal Ekstra Scena. Vaš izvor za najnovije vijesti o aktualnim turskim serijama i glumcima. Melih Ozakaja, koji tumači Likalija, u najpopularnijoj sirije Manet Fatalna ljubav. Srečno je oženjen. Ima sina od dvije godine. Mnogi nisu znali da je preljepi glumac Melih, ali oženjen. I živi srećno sa svojom porodicom. Donosim vam malo njegovih fotografija sa suprugom i sinom i fanovi su odmah se zapitali da li trebaju da zaključi iz Melihove objave da je oženjen, da bi isto tako mogao i naš Halil Ibrahim Džihan biti oženjen i da jednog dana ta vijest procuri u javnost kao bomba. Ali naš Halil Ibrahim Džihan nije oženjen, to je sigurno. Da li ste vi, dragi pratioci, mogli prepodstaviti ovu vijest o Melih Svoje mišljenje pišite mi u komentare. A za još više informacija, ostanite uz moj kanal Ekstra Scena. Veliki pozdrav!